Jeste li razgovarali s Domovinskim pokretom na sastanku proteklom o statusu manjina, odnosno potencijalnom ulasku SDSS-a u koaliciju? Razgovarali smo o svim pitanjima, nastojimo približiti stajališta i kad je riječ o parlamentarnoj većini i o strukturi buduće vlade i participaciji drugih aktera u podršci vlade. I dokad očekujete konačni dogovor? Niko se nikoga ne odriče. Da, oni to kažu kao svoj glavni uvjet i kažu kako oni nisu spremni od toga stupiti. Vode se razgovor. Gospodin Anušić je rekao da je skroz okej što Domovinski pokret insistira na SDSS-u, odnosno kaže da su to govorili jer su u svom programu i prije izbora i sada to govore, da njemu je to okej, je li vama to okej? Prihvaćate li vi to njihovo izračito stavište? On je rekao da je to njihov stav, ne stav Hrvatske demokratske. Da ga on prihvaća. Ali je li to službeno stavište HDZ-a da vam je okej da oni imaju tako stavište? To je konstatacija, to nije službeno stavište HDZ-a.